se da će ovo biti početak jedne stabilizacije ovdje, koja se tako žudno čeka, napose jednog mira od svakog terorizma, od svakog nasilja i svega onog što je nedostojno čovjeka, od svakog nerada, od svakog šverca. Očekujemo vašu i intervenciju i vaš očinski, a ujedno i državnički pravorijek da ovaj narod ovdje na ovim prostorima osjeća jednu zaštitu s vaše strane i jednu podršku opet s vaše strane. Vaš udio u povijesti hrvatskog naroda za njegovo održanje, za njegovu slobodu i u sadašnjoj borbi u Hrvatskoj i u Hrvatskoj Republici Herceg Bosni. To vas obvezuje da budete dostojni toga. Prema tome, to na što aludirate, da se stvari srede ovdje, da nastupi mir, to prije svega vi morate sami učiniti. Ukloniti sve ono što je mrlja na toj i takvoj Hercegovini koja je zaista prva u borbi za Hrvatsku. Sve pojave koje su suprotne jednom pravnom poretku, hrvatskom poimanju morala i slobode, sve to morate ukloniti i tu hajdučiju koja vam se javlja. Dragi prijatelji, radi sebe, radi mira o kome je govorio Brazovko, radi toga što to sve pada, ne samo na sve vas, nego i na vašeg Gojka Šuška, koji je najistaknutiji, koji je, da tako kažem, moj čovjek za Hercegovinu, pada i na mene. Sve što se desi ovdje odmah ide do glavnih gradova Europe. Evo vam ovdje čovjeka, hrvatskog veleposlanika u Brislu, pa vam on može posvjedočiti kako smo pod stostrukim lupama i kako se za svaku pojavu zna odmah u Europi, u Americi, u Ujedinjenim narodima. I svaka nepodopština, a osobito zlo, odmah se pripisuje svima vama, Hrvatskoj i meni. No, kao što ste rekli, zora je. Ja mislio neće obojica podbiri. Hvala vam za sve što ste učinili, ne samo za obranu Hercegovine, nego čitave Bosne. Ne sam bogati, to si mi ti trebao reći da kažem, a? To sam već i rekao i nastavio bi. Prema tome, ali, znate, stare zablude još su prisutne i stare zasluge isto tako nam ne bi pomogle ako ne bismo u novim okolnostima znali da ispravno odgovorimo na povijesne izazove, da na najpovoljniji način